Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. Ovih je dana eksplodiralo bure baruta koje već više desetljeća tinja na prostorima koje od sredine 17. stoljeća naseljavaju bunjevački Hrvati. Eksplodiralo je u Subotici gdje je tamošnja skupština donijela odluku o izmjenama i dopunama statuta grada Subotice, čime je otvoren put uvođenju bunjevačkog jezika i pisma u službenu upotrebu u gradu uz srpski, mađarski i hrvatski jezik. Zakonski preduvjet za isto je udio od 15% stanovnika u ukupnom broju stanovnika grada, a bunjevaca ima 9,5%. Skupština je u ovom slučaju primijenila princip pozitivne diskriminacije. Tomu se protivio vijećnik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, ali bezuspješno. Inicijativa je prihvaćena s velikom većinom, a njegov glas protesta i zaštite hrvatskih interesa je ostao lebljeti nad vodama. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Ženska nadmoć, naslov je tjednog komentara iz pera Time Horvat. Unatoč svemu, a u skladu s epidemiološkim mjerama, maturanti Hrvatske gimnazije Miroslava Krleže sastali su se u školi kako bi u skromnim, ali svečanim okvirima primili maturalnu vrpcu od svojih kolega učenika 11. razreda. Bunjevački govor kao novoštokavski ikavski govor dio je hrvatske nacionalne jezične baštine. Bilo kakvi pokušaj da se umjetno taj ili bilo koji drugi govor pretvori u jezikoslovnom smislu potpuno su promašeni. Riječ je o jednome organskom idiomu koji se očuvao tijekom stoljeća, te je minimalno se prilagođavajući novoj jezičnoj sredini nakon doseljenja, ostao do danas trajan spomenik jezičnog bogatstva koje vuče podrijeklo iz područja Zapadne Hercegovine i Dalmatinskog zaleđa, reče u tjednom intervju Hrvatskog glasnika Željko Jozić, ravnatelj Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske objavio je javni natječaj za prijavu programa i projekata organizacija Hrvatske nacionalne manjine u svrhu ostvarenja financijske potpore za 2021. godinu. Za programe organizacija Hrvatske nacionalne manjine u Mađarskoj osiguran je okvirni iznos od 500.000 kuna, što je po današnjem tečaju 60.786 eura ili 22.970.000 forinti. Vrijeme korizme je i vrijeme priprave za Uskrs, tako i naši bunjevački Hrvati u Bačkoj mole molitvu križnoga puta. Nedavno je održan radni sastanak partnera projekta Manjine kao mostovi između zajednica. Jedan od partnera u projektu je i Hrvatska samouprava grada Pečuha. Nastavlja se online kazališno druženje s Hrvatskim kazalištem. U mjesecu veljači oni koji su kupili predstavu mogli su gledati bunjevački bluz putem live streaminga. Online kazališna druženja s Hrvatskim kazalištem su nastavljena i mjeseca veljače, kada su u dva navrata prodane predstave bunjevački bluz. Izašao je CD prvijenac Južnogradičanske klape Dičaki. Hrvatica Marijana Kovač ponovno je imenovana za ravnateljicu gradske knjižnice u Bati. Utemeljeno je društvo Svetoga Kvirina u Gradišću, a za predsjednicu je izabrana Marijana Pajrić. Još uvijek nije kasno uplatiti novčane priloge na sambotorskom računu za pomoć onima koji su nastradali u potresu u Sisačko-moslovačkoj županiji. U Lukoviškom vrtiću pak trenutno ima 36 polaznika, a još se točno ne zna datum upisa za nastupajući odgojnu godinu. Lukoviški vrtić pohađaju mališani iz četiriju naselja Lukovišća, Novog Sela, Potonje i Brlobaša. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio